Jao, nemo, imate maramice, ne? ne želim. Prvi koji dođe, to se primi. Najgora pjesma koju si ikad snimila. Kaj? Znači, kaj? Pa kaj si ti normalan? Pa ovo je 90% tvoja roba. Ja ću te sad u, u, ovoj kanti vodeću ono, oči ću ti izgobati. mrzim te, ne želim plakat. Lana, dobrodošla u Ajmo Iskreno. I se trebamo samo mi to reci. <laughs> ja mislim da se ovaj put ja više bojim nego gost. I ti si super osoba da o tom ovaj, popričamo malo, znači prije šest dana sam u domi Ja tebe jedva vidim od umora <laughs> i od... evo gošće koja ima da. legla množina pasa te uh, još i prije toga trik čeri, muža, obitelj i manje posao. Kako to uspiješ uopće da si tako nasmijana, uh, živa i zdrava? Ne znam ti reći definiciju. Ja samo znam da u životu uvijek radim samo ono što volim i u čemu se sjećam dobro. Da li ja imam uvijek energije, Ja sam stvarno uvijek dobro volim. Osim u, u, u situacijama kad imam preboče. A i to se dogodi i ne to tako rijetko. Kako izgleda tvoj prebačaj? Uh, pa od prilike sam možda malo manje psovki, ali jednako energično, kao jedan prosječan uh, prebačaj zdravka mamića. <laughs> Mene su godinama ono, prijatelji znači, rekli... onda, je Pa sad ja fakat ne. Ma ne, ne, meni to nije duhovito, to je baš ono ozbiljno poludim. Ko najčešće zasluži ili izazove tvoj prebačaj? To su najčešće moja mama, <laughs> svačija mama. Ne, ne svačija, nego poznato. ono. poznato. Pa da, kuži, što da. je to? Dakle, mama, iako, recimo, i volim najviše na svijetu, muž, djeca, ali tu, bi, tu griješim ako kažem djeca, jer su one toliko dobre da, da opće bi bilo nepravedno da kažem da me one ono izbaci iz takta. Ovaj, I, pa možda ono, odnosi sa full bliskim ljudima, ali oni su sve riječi tako da sve, it runs in the family. Znači ova javna domena koja donosi puno stresa kao i lijepih stvari, da. izloženost uh, javnosti, uh, te ne stresira, odnosno ne uzrokuje prebačaj Pa ne, ne uzrajam se više zbog toga. Uh, u 22 godine ako računam službeno od dana kad sam posla pivačice i tija, uh -huh. dakle ne računam onih šest godina prije gdje sam nastupala i zarađiva, ovaj, pod menadžerskom palicom Zorana Škugora, dakle nije ono baš neka zezancija. Ako gledam te 22 godine, doživila sam stvarno svašta i od kolega, i od medija, i od novinara, od urednika, sam znaš kakav mm -hmm. je to svijet. Ovaj, ne može me dotaknuti danas ništa što je vezano osobno za mene. primjer, ovaj se intervju kasnije može se po, po, medijima i da, da. očekujem bilo kakve naslove i totalno mi je svejedno šta će neko reći. Do momenta dok mi ne takneš djecu. I tu smo završili. Zar ti se diralo djecu? Um, pa indirektno kroz život da. Jesi li ikad razmišljala kad smo već o obitelji o uh, reality show sa svojom obitelji Jedan dio mene smatra da bi to bilo najzabavnije nešto što se ikad dogodilo. A drugi dio mene je svjestan da sam se prestala baviti muzikom za dobrobit mirnog obiteljskog života. Jer smatram da teško jedno s drugim može. I mislim da mi je to jedna od boljih odluka koju sam donijela. A taj nekakav reality show ipak znači opet krajnju eksponiranost, bez obzira što bi bio onak isproduciran i ti sam biraš trenutke koji idu van, svi znamo kako to sve izgleda i neke stvari možda malo isceniraš, a onda to meni čak više nije ni to, ako se nešto kao da, ali mogli bi ovo, to onda više nismo prirodni mi, a nisam spremna baš toliko uzurpirati svoju privatnost i izlagati djecu i to, ali da bi bilo urnebesno zabavno, to apsolutno. Kažeš da si se makla uh, od strade zbog mirnog obiteljskog života, međutim ti uh, vučeš repove u navodnike ne zapravo estrade, nego glazbene. Zapravo, ja mislim, ajmo biti iskreni, da se e... tebi jako pjeva. Apsolutno. Kad makneš taj dosadni biznis i tih šest Absolutno. kuna zarade od da, toga, da. da se tebi zapravo ono, životno pjeva. To je moj životni odabir. Uh -huh. I to je nešto što mene definira 80-90% stvari, biti moje. Ali sam ja u trenutku, pjevala sam ja još i dok sam upoznala Antu i ono, imala neke pokušaje makar znaš ono, kad si samo hranjen roditelj, ideš se bacit nazad u glazbu, te ono, baš je teško izvedivo. Ovaj, I kad sam upoznala Antu, on je meni samo rekao jednu rečenicu jer su krenuli naslovi ovakvi ili onakvi. I on mi je rekao, gleda, i to onak full ozbiljna, on je lik koji se na nikad nikog ne ljuti, on se ne svađa, on nema ispade i on je uvijek dobre volje. <laughs> Zato si i pašete, ja. Da, apsolutno. Ovaj, onda mi je rekao i to vrlo onako ozbiljno, gleda, nemoj se ljuti, ja znam da sam ja odabrao tebe, ja znam ko si ti, ali ja kao ja, ja ne želim biti javna osoba. Dakle, please, isključi me koliko je to moguće ja sam tu shvatila u stvari da, da, neće ići jedno s drugim. I onda sam odlučila u stvari da neću pjevat, makar kaj to znači neću pjevat. Da, neću se ozbiljno i profesionalno baviti glazbom. Ali sam inside bila toliko tužna. I, i danas mi je to teško. Kužeš, ono, ja jedva čekam naš koji je mojih pet minuta mira u autu. Ja sam jedino tad sama. Ja vjerojatno mislim da ljudi koji me sretnu na Semaforu, svi mi zove i nisu svi doma, ono, znaš, to je, kako smo se derali u areni. Na vani? <laughs> da, kad si napisao kao, jel smo mi samo preuzbuđeni ili smo ludi, <laughs> ili kako su ljudi komentirali, oći se neko, zljedi to da ovo znači, dom. ovaj, ja se baš dam u auto, ja toliko uživam. Mhm. Mm i onda mi je recimo lijepo to je možda malo sebično egoistično, ali imam ja te momente kao kad se vozim pa koncerti u autu ili upalim live ili poslije objavim kad sam snimila što sam im baš dobro ono vozit i iskat, ispričavam se ali fakat pazim A, i onda dobim ali kunem se stotine poruka kao isus ja sam odrasla u tvoj glas fali mi daj se vrati kak je ovo lijepo bla bla nisam nikad ono ono nivo isus da, šuti. Znači. Da, da. da. <laughs> Tako da si nekako umišljam da to radim dobro. Ovaj, I fali mi nešto mi fali. Kad sam sjela za ovaj stol sam te pitala ili ovo pravi mikrofon ili on bubice. Ovo je pravi. Ovo je takva magična privlačnost. Ne znam, ja si moram staviti doma negdje u <laughs> neki, neki dio kuće. I o tome sam razmišljala. Mm -hmm. Da ispunim tu neku prazninu, da si nabavim neki mikrofon, malo pojačalo nešto. I da jednostavno pjevam uz matrice da, da ispunimo onaj dio sebe. Ja nemam potrebu to raditi pred publikom. A baš sam te to htio pitati, jer pljesak je ipak pljesak. I umjetnost je izvedbena, radi se o jednoj izvedbenoj je. grani i ona zapravo se radi, osim za svoju dušu, pod dušem i za nekakve lajkove, radi se da bi se na kraju naklonila. Ako ćemo iskreno, ja sam uvijek imala nekakav trenutak, ne mogu reći slabosti, ali kad iz, pritiska, treme, koja je možda pokvarila nešto što je u prirodi meni potpuno drugačije. Mm -hmm. Ja nemam nikakav kompleks danas se nekom dokazivati, zato što ja znam šta ja mogu i zato što ja znam kako ja pjevam. I sad, možda bi cijela moja ta karijera izgledala drugačije da sam ja u trenutku izlaska na scenu malo bila sigurnija, jača. Da li je meni nedostajalo nekakvog iskustva Ja to sad ne znam. Mm -hmm. Tako da, nemam pojma, možda, možda, mi nije, možda mi nisu bile ni suđene tako velike dvorane ili veliki mm -hmm. koncerti kao što ga, evo recimo, održala Vana. Misliš li da je tvoja faza i tija pocijenjena? Nedovoljno cijenjena? Ne mislim. Mm -hmm. Vana je provela u bendu do 98. ali ajmo reći nekakav ono hit period kreće od teki 12 sati koji se dogodio 94. Dakle, u te četiri godine, pet, ajde, je ostavila nevjeroj... neizbrisivo nešto što niko ne može apsolutno ni pomisli da ignorira. Onda se dogodila Andreja koja je provela jedno kratko vrijeme godinu dana u bendu i to zaista nisam ja tu da prosuđujem kako su to ljudi doživjeli ili jesu ili nisu. Ali ako moram usporediti svoje četiri godine mm -hmm. sa 11 godina Katarine Rautek, ono, I made the mark. To mi je rekao čak i jedan kolega. Ti si u te četiri godine nisi ti ostavila tragu i ti, ti si stvorila brand koji se zove Lana Klingor. I zašto se ja zovem Lana Klingor Mihić danas? Ja bi silno volila da se zovem Lana Mihić. Ali imam uh, kćer koja nosi moje prezime, djevojačko, i ispoštovanja prema njoj, ja nisam željela da ona jedina bude klingor u obitelji, a da mi svi budemo mihić. Mm -hmm. Mene u nekom trenutku života toliko nerviralo, Lana klingor, Lana klingor, Lana klingor, Lana klingor, a verziju sam dobila na to. A ako pitam previše, oprosti, zašto ne. tvoja jednostavno da nije postala mihić? Zato što to iziskuje da um, njezin biološki otac se odrekne svih roditeljskih mm -hmm. prava, koje ako ćemo najiskrenije, mu ni ja ni niko drugi nema prava uzeti. Mm -hmm. Njegovi postupci su njegovi postupci m, i znam, ono, ajde da te odma zaskočim, da ne moramo dalje u tu temu. Ove, mi smo u vrlo civiliziranim odnosima koji traju od njenog rođenja, samo što ja o tome ne razgovaram javno, ne razgovara ni on. A, odnos kakav će on graditi sa Kjarom isključivo ovisi o njemu on od mene nije nikada u životu imao ni jednu zabranu, nikakvu. Um, I neće je imat, niti će moja kćer ikada u životu od mene čut za njega jednu lošu riječ. Što ja mislim o njemu, uh, ću ispričati svojoj kćeri i to znaš kad. Otprilike, kazam se, jedno, kad bude imala jedno 20 godina, i kad doživi nekakav svoj prvi prekid ili nešto tako mm -hmm. i kad bude svačala svoje emocije a ja tek onda i, i tuđe onda kad ali samo ravne, njoj, da, da da ali samo njoj nikom drugom danas kad gledaš uh, sve to skupa odlazak iz Itija, uh, samohrana majka i taj neki ovaj, svoj period života u kojem smo jednom bili na jednoj kavi u centru zagreba ti i ja mm -hmm. i uh, u kojem je tvoja hrabrost i tva, zapravo čak se nije ni vodila ako hrabrost nego ono nemam druge opcije me jako dirnula čak i inspirirala evo bez ikakvog podilaženja danas kad pogledaš što je to u tebi ili oko tebe ili kombinacija čega da si to ovaj na van dobro podnijela se skupa misliš na trudnoću i tu činjenicu da poklapanje ču... sto tisuća stvari, stvari od jedno. da. jednoj mladoj curi ja sam imala šest dakle rodila sam sa 27, a sa 26 sam živjela još uvijek u podstanarskom stanu i napustila i ti prije možda, ajde, manje od godinu dana i, i, onda sam u stvari par mjeseci poslije, eto, saznala da sam trudna. I ja sam u tom trenutku znala da moj život u smislu onoga što sam ja htjela da on bude, neće nikada biti. A današnja 42-godišnja Lana Klingur-Mihić, bi si pljusnula šamar mm -hmm. i rekla, ženo, ovo je najbolje, ovo je tek početak i najbolje što će ti se dogoditi. Sigurno sam imala najteže dane dok nisam upoznala Antu i tih nekakvih četiri godine nekakve takve rupe. Ona opće imam situacija kojih se ne sjećam i, i toliko sam teško u stvari iznijela... Ne ja kao ja, nego je onog jara se rodila tako kako je um, i kasnije puno propričala i kasnije puno prohodala pa mi je to bilo teško. Ali pitao si me kako ja sad ja jednostavno tako funkcioniram ja se dobro nosim sa problemima i situacijama u kojima se nalazim. Smatram da sam se sama do njih dovela i da ću se sama iz njih izvući. Mm -hmm. I nikad nisam bila neka karakterna pi i nikad to neću biti. Spomenula si uh, Antin ulazak u cijelu priču. Jao, nemoj, imate maravnice, ne, ne želim. Ne, <laughs> ne, danas ne, mi se neću, ne plaće. <laughs> neću, puno, neću puno zadirat, naravno, u, u tu cijelu priču. Zanima me ovaj detalj. Um, ti, Antu, naravno, uvijek navodiš ističeš kao veliku pomoć. Jeli. Kako je Ante tebi danas partner, a ne štaka? Jer kad nekog zagrebeš da ti pomogne, izgubi se jedna ravnopravnost i počneš ga zapravo energetski tretirati ko štaku, pa na jedan nezdrav način više ne možeš bez njega. Kako ste vi partneri? A ne, evo, mene je Ante spasio, jer šta, sama bi šta, ono, hodala gola gradom. Naravno Ovo, da ne bi, da. ja. Anto stvarno volim najviše na svijetu. Mislim da sam ona već raspredala na široko i i rasplakala se 8000 puta, dakle, svi tu znamo sve. No ja sam živjela i pri Ante. I snašla sam se i pri Ante. I da se ne znam sad šta dogodi da Ante ode, nađe drugu. Mislim, ja ne dajem ruku u vatru. Ej, ali pazi, ja ne dajem ruku u vatru za nikog i za ništa. Jasno. Mogu nekakvo svoje mišljenje uh, moj stav iznijed, ali ja ne znam kaj mi nosi 10 godina. I da se dogodi da ode. Mi danas imamo 16 pasa i troje djece. Gle... Našao bi se. Imao bi alimentaciju 8 milijuna kuna. <laughs> e vidiš ti, evo vidi. vidiš, ti razmišljaš u tom segmentu, a ja, ne, ja uopće nisam pomislila na to, ja sam pomislila na najgore. Evo, jednoj našoj prijateljici, voditeljici, umro muž, dakle ja sam sa dva dana proplakala od uh, samog zamišljanja Bože što bi ja. Mm -hmm. I pročitala sam jutro s njezin uh, oproštaj oproštajni post. I onda mi, ono, naravno da sam se počela plakat, pitao me, Ante, šta je, ja sam rekla, ne mogu, pročitala sam samo Nikolinin ovaj uh, post. I sad postoji samo jedna rečenica, onak, joj, mrzim te, ne želim plakat. <laughs> Zadnje, što je napisala, i ne brini. Znaš ti kolika je hrabrost jedne žene reći ne brini. Šta? Dići ćeš tu djecu na noge, nastavit ćeš svoj život hrabro, Biće ups and downova, ali ćeš ga učiniti ponosnim, bez obzira što ga više nema. Dakle, ti si pomislio na alimentaciju, ja nisam nikad. I ovaj, ja sam pomislila šta bi da ga zaista nema. Ali to je život, kužeš. I mi ne znamo šta se može dogoditi. 16 pasa. Da. Kako to izgleda? Mislim, znam ovako to vizualizirati, ali kako taj dan sa 16 Sad, ova pasa? ova dva zadnja dana izgleda katastrofa jer smo ovaj, proširujemo zemlju, pa smo makli u ogradu, presadili lovor višnje. Mi želimo je grebotine od bagera. Ste. ne, nego uh, ih sad više ne mogu pustiti iz bokseva, nego jednog po jednog na lajnu šetaj. I na sedmom ono već... A ne, po četvoro ih idu od ovi mali, a ovi od 70 kila, to ne mreš po dva. Tako da u ova zadnja dva dana izgleda katastrofa. Gle, ja radim svoj posao koji je u stvari kuhanje, snimanje recepata, Instagram, klijenti, odnosno marketing, promidžba. Vodim firmu, imam knjigovodstvo, ovo, ono, dakle milijardu stvari. Pišem zadaće s djecom, makar ne toliko podijelimo se ja, ante i ante ja. I, i, uh, odi po jednu u 11, odi po drugu u 12, vozi treći u 1. Uh, da nema ante, teško da bi sve stizala. Tako da bih rekla da ja vodim taj nekakav dio Instagrama, posla, firme i tako dalje. Ante vodi taj naš drugi posao, koliko god to nekom zvuči grozno, ali to su psi. Dakle, oni su nama ljubav, znači nisu nam izvor zarade, jer kad bi ja. smo... Pa za sada još ne i danjih 5, 6, 10 godina vjerojatno neće biti. Pa kad će, kad će onda biti? Pa kad ti kao pse potomc. imamo, šta smo sve za njih izgradili, napravili, koliko smo uložili, Doćeš do jako, ovaj, doćeš, ono, od do ne, jedne kuće. Znači to je jedan jako dugoročni, ovaj Absolutno. ekonomski dio priče je jako dugoročni. Jel? Apsolutno, da. Ali ovaj srčani dobiješ odmah kad Ma, ti to kad se ti psi štene i kad su tak mali i kad ih odgajaš i... i to je fakat sve predivno. Tako da, s njima ima sigurno 6 do 8 sati dnevno posla, koje, moram priznat, većinu radi anti. Ja ih dresiram za, za, za izložbe, radim neke možda osnove poslušnosti koje sam ono naučila ili upila od Janka koji, koji nas je sve to učio. Kupam se, znači svi naši psi se kupaju redovno na svaka dva tjedna, osim baš u periodu zime kad je hladno. Hranimo ih skupa. To je to romantično 8%. kad ih hranite skupa? Ne, nije, jer onda ja imam prebačaj. <laughs> <laughs> Čekaj, Ante ima 16 pasa i ženu s u tom trenu. Da, pa znaš tipa, prošle godine išao na Ebro i ga bilo ono 12 dana, pecam frajer u Španosko, onak što mi izluđuje, ali ajde, sad svako, mora imati svoj izpušni ventil, samo se pitam zašto ga ja nemam. Come on, ja nisam do Karlovca otišla sama, bez djece ili muže ili psa. Da, da. Ne, tako da, ove, i, i, se vrati, dakle, pazi, bila je jesen. Djeca idu u školu, Ujutro se budim, ono, u pol sedam, jer ovaj mali jazačar, već svili, ono, ko će izrski sad? On bi piškio, pa puštaj njih, pa popi kavu, probudi djecu, vozi u školu, pa puštaj je jedne pse, pušta, je do znaš, koliko je to tura pasa, pa ne znam, svi zajedno I onda, ovo, napravi za jest, 11 jedna, 12 druga, 1 treća, popodne imaju ples, pa furaj, pa čekaj, pa vozi, između ostalog skupljaj kovna po dvorištu, ono, milijarda... In ono raspade, se. In frajer dođe, vrati se, srebra, uđe v kanel, a to je ona hiša od 40-35-30 godina, ne vem kogo. Kaže, kao, kaj je kao užasek in tak neurejeno. Kaj. Znači, kaj. Pa kaj si ti normalen. ti ono masne kose. A on, me, a on ona flegma, da ja onako mirim, sjeda sam do ovdje. A on meni kao, pa dobro, kaj, kaj se, ono, zaki, viš kak se tebi ne niš red, samo kažem kak si neuredna. Pa je rekao, je, je ću te sad u, u, ovoj kanti vodeću, ono, oči ću ti izgobati. Pa je kušiš da nisam, nisam niš napravila, ne stižem niš, si normalan. Imali smo jednu ženu koja nam je pomagala ono oko uh, održavanja reda u kući i spremanja i to sad više nemamo već po par mjeseci. I znaš kako ti to izgleda? Ja se idem otuširat i onda skužim neke ono na fugama i to. I onda onak stoji mi maska na glave i ja klećem i ono ribom kuponom. Mislim, scena i onda on uđe, ka radiš? A rekao, niš, perem kuponu, kada radim. I sad, fakat, pospremam kak pospremim jedno, tak je drugo već ono razbacano, ta, moja dva mala demona od kćeri, ono, te je strašno, kako se skine tako stavi, da, ja ulazim u sobu a gospodin moj gleda tekmu ovak, jučer je to bilo na projektoru a robe u sobi znači ne možeš si zamisliti na šta je to ličilo i ovako uđem i kažem znaš šta a prvo sam izašla pa sam se vratila i rekla sam ovak, ja ću ti sad nešto reći ali ne želim se svađat dakle ti si sad u stanju gledati tu tekmu u, ovom, u ovoj hrpetini robe i tak danima to ti nije pošteno. Ja perem WC, ribam školjke, perem podove, spremam ormare. A on me kaže, pa ovo je 90% tvoja roba. Ja a moja roba. Mo. Evo, to ti to. Znači reality show, u Da, ali onda kuš, kako sam lijepo najavila da se ne želim svađat, Onda mi je rekao, neka je trabunja, ja sam rekla, samo sam napomenula, ne želim se svađati, ne moraš, ali sam imala potrebu reći, ne moram sve ja. I za 10 minuta sam se vratila, tako je sve bilo lijepo pospremljeno. Znaš, ja sam ga zagrljala, kaže, edi, onda, ali ima potrebu onak tri puta reći, vidiš kak sam ti pomogao. Yeah. Ja. <laughs> Hvala. Sada u ovom dijelu podcasta idu vruća pitanja. No. Ko se nalaze u ovoj fantastično dizajniranoj kuverti? <laughs> Najgora pjesma koju si ikad snimila? Pa vjerojatno se ne sjećam kak se zove. <laughs> li... Opiši nam je. Otpjevaj nam je. Ma joj, se nešto u ti uh, Opće nije pasalo s bendom, ali je super je pjevač. Mislim da se zvao Silvio Danza. Ali je on operni pjevač i opće nisam shvaćala zašto mi radimo taj featuring. Super. Um, Pitanje za 60 celzijevih stupnja. Najgora veza koju si ikad imala? Pa nisam ih imala puno. Ja? Pa ne, jer sam ja uvijek bila u nekim dugim vezama. Mm. I na to sam ponosna, ono, naš, nema situa nemam ono prepričavanja po medijima, ovo, ono, s ovim, s onim, pa ono, s to. Jedna koja je bila kratka i to u mom najosjetljivijem periodu života je u stvari bila za toksična a ja to nisam svačala. Trebala sam to shvatiti još u trenutku kad sam ono nakon dva dana veze plakala. I tu sam trebala shvatiti ono i pobjeći glavom bez obzira. Ono, u. Ali nisam jer sam, uh, uh, tad sam već imala kjaru, mislila sam da je šuti ono. Budi sretna uopće da nekoga imaš, jer buš cijeli život je ovak je onak sama, jer ko će te. ja sam imala tu, da, da. tu briju. <laughs> neću nikad zaboraviti. Jedan, nije bio tulum, negdje smo bili vani i super od Ivano Husar, Nino Mlinac. Znači, sad je već neko doba noći, moram se referirati na ovo i sad, ono, našo cuki smo svi. Kad je Nino rekao meni, čuj stara, ti si sad u situaciji da baš ne mreš više ni birat, kuš Ono, sad prvi koji dođe, to se primi. E, mi se toliko i dan danas znamo smijet, meni je to bilo onak, Isuse Bože, onako je to, ne, nego je li to moguće kao da je to, i ja sam se vjerojatno u toj vezi držala kao, moraš sad... Manje vrijedna. Ma da, ono, baš sam, baš sam, bila koma. Kad me neko ono tlači i iskorištava neku ono moju dobrotu ili nešto, zato što sam ja eto tak malo u nesigurnoj situaciji, ma daj Pitanje za 100 stupnjeva. Najveća greška koju si ikad napravila? Isuse, Ja ću ti sad dat taj odgovor. Ali? Ali postoji jedno veliko ali. Da se to nije dogodilo, ja danas ne bi bila takva kako jesam. Dakle, najveća greška koju sam napravila je da sam se možda spetljala s nekim s kim nisam trebala. Da li mm. da sad to kažem s čovjekom koji je bio u braku? Da. Ali ne mogu ti sada reći, ja se za time iskreno žalim. Jasno. Jer, jer volim to... ja volim svoju kjaru najviše na svijetu. A se nešto skroz da. Ja. Ali nije bilo okej. Okay. Ja? Ma nije bilo okej okay od mene. Mm -hmm. Ali sma opet ti kažem, nitko od ljudi na zemlji mi ne može suditi. Doću na svoj sudnji dan i nosit ću svoj križ. I nosim ga kroz život. I to ti je to. Ali da, nisam smjela, nisam. Sve drugo u životu mm -hmm. ne mislim da sam napravila nešto krivo. Kožim. Moje zadnje pitanje uh, super se slaže na ovo što si sad rekla. Zašto je dobro biti Lana Klingov Mihić? Zato što živim u jednom mikrokozmosu sa svojom obitelji, dosta izolirana od vanjskog svijeta i nekakvih moguće negativnih stvari koje nas okružuju. I zato što u taj mikrokozmos svoj puštamo stvarno rijetke ljude i to u trenucima kad nama to odgovara. Sretni smo i najsretniji kad smo skupa i u stvari nam je najgore kad se moramo odvojiti. I fakat nam je lijepo, imamo lijep posao, lijep život i prekrasnu svakodnevicu koju smo sami stvorili i, i svaki dan smo na tome zahvalni. Znaš, kad se jutro probudimo i, i, pijemo kavu, i onak razmišljamo, ne moramo ići na posao, ono 9 do 5, niko nas ne tlači, nikom se ne moramo opravdavati. I kao, kaj ćemo danas, ovo ćemo danas raditi ili ćemo danas malo uživati? I skupa smo 24 sata. I užasno si nekad izmora na živce, ali boše. Ali se obožavam. Hvala ti puno, na dolasku. Nadam se da ti je bilo zanimljivo. <laughs> Hvala i